U posljednju nepunu godinu dana u mjestu Jardol u Vitezu troje je maloljetnika u dobi od 16 i 17 godina počinilo samoubojstvo. Prvi slučaj se dogodio prije nepune 3 godine. Svi četvero su pokopani u istom groblju. Nekoga je posljednji slučaj od prije 7 dana samoubojstvo 16-godišnjeg DP vjerojatno natjeralo da putem medija postavi mnoge upite vezane za tu nevjerojatnu koincidenciju. Oni koji su za nju znali, šutjeli su iz obzira prema boli roditelja i rodbine, a oni koji nisu znali, ostali su zatečeni, blago rečeno. Kad u pitanju aktivnost koju je mu provodio, po svim tim nemilim događajima je sastavljeno izvješće o nakon uviđaja i dostavljeno je nadležnom tužiteljstvu na dalje postupanje. Prema informacijama kojim raspolažem, da je tužiteljstvo Srednjobosanskog kantona formiralo predmet kako bi se ispitala sve okolnosti vezane za nemilije događaje. Ministarstvo unutarnjih poslova je naravno na raspolaganju i nadležnom tužiteljstvu kao i svim građanima koji eventualno imaju neka saznanja o potencijalnim razlozima. Je li tužiteljstvo zatražilo policije provođenje istrage? Mislim da je predmet tek formira, koliko ja imam informacija. A imat ćemo ovih dana sastanki sa tužiteljstvom, pa ćemo vidjeti kojem pravcu ide. Iz županijskog tužiteljstva Srednjobosanske županije su nam na postavljeni upit o predmetu odgovorili, citiramo. U konkretnim slučajevima dežurni tužitelji su obavješteni o nemilim događajima. Formirani su predmeti u tužiteljstvu, te je tužiteljstvo poduzelo mjere i radnje u cilju provjeravanja okolnosti pod kojima su nastupile smrti malodobnih lica. Obzirom da se radi o malodobnim licima, tužiteljstvo u skladu sa smjernicama osobne podatke ne objavljuje i isti moraju biti zaštićeni tijekom cijelog postupka bez obzira na status te osobe u konkretnom postupku, zbog čega nismo u mogućnosti dostaviti više informacija. Mnogo je u javnosti Središnje Bosne nagađanja oko ovih tragedija. Ljudi su zbunjeni, uplašeni, ne znaju kako se postaviti, što misliti, što činiti. Ono što svakako trebamo izbjeći, kako globalno, tako i na jednoj individualnoj razini dubokog poštovanja drugih ljudskih bića i njihove boli, i jedne tragedije koja je potpuno neprirodna. Negdje zbog toga trebamo izbjeći zaista svaki vid senzacionalizma. Svako od nas osobno, znači svaki član naših zajednica se može zapitati što može bolje napraviti unutar svojih domova, svog susjedstva, svoje obitelji. Negdje bi to svakako trebalo ići u smjeru autentičnog ljudskog kontakta. Mislim da nekako smo se otuđili, da živimo u vremenu kad se zaista udaljavamo jedni od drugih. Tu su naravno i otežane socioekonomske prilike, traume iz prethodnih perioda na ovim našim prostorima, nažalost, koji se aktiviraju kod svake nove traume. Znaju u centrima za mentalno zdravlje što bi trebalo činiti kada su u pitanju samo nasilje nad ženama i djecom, međuvršnjačko nasilje, ubojstva u prometu, ubojstva iz nemara i pohlepe. Znaju to dobro, ali kakva korist kada sve to društvo zainteresira tek i samo onda kada se tragedija dogodi.